Kako postati čovjekoljubiv čovjek, human, čestit čovjek, koji razumije sve ljude i koji doista poštuje, cijeni, a to znači ljubi svakog čovjeka. Sjeti se da svaki čovjek pati, ali da je najdublja naša patnja smrt. Svaki od nas stoji pred smrću. To je kao da svaki od nas stoji, dakle, pred omčom gdje će nam objesiti o vrat i ubiti nas. A ne znamo tko to nas ubija i tjera iz ovog svijeta. Smrt je nešto, dakle, gdje ni jedan čovjek nije privilegiran i oslobođen nje. Gdje svi stojimo kao da smo poredani i da neki neprijatelj puca u nas da nas odavde potjera. Svi smo, dakle, osuđeni na smrt. Ama baš nitko, ni zločinac, ni najmudriji čovjek, ni onaj javni vrhunski djelatnik, ni znanstvenik, ni svetac, niti iko drugi, niti dijete, ni starica, niko nije oslobođen. Svi smo osuđenici. Zamisli, to je kao da stojimo u nekom zatvoru, u nekoj ćeliji, čeka svako svoju smrt. Nije li to upravo zemlja? To je prvo, dakle, kad shvatiš da svaki čovjek stoji pred smrću, zar nećeš imati tada samilosti, sućuti, komadiš dobrote za svakog čovjeka? Zar i ti si osuđen na smrt? Da. I ti stojiš pred smrću? Da. Sjeti se kad čuješ da je neko osuđen na smrt. Ali sjeti se kad čuješ da netko ima rak i da će uskoro, možda u mjesec dana, umrijeti. Ne možeš biti protiv njega. I osjetiš u sebi sažaljenje, osjetiš sućut, jer u tebi postoji dobrota, da si ne znam kakav, i osjetiš da ti je žao čovjeka. To je prvi argument, dakle, ti onda možeš osjetiti kako možeš ljubiti čovjeka. Drugi argument je u tome da svaki od nas, baš zato također što mora umrijeti, svaki osjeća da je kriv. Zašto sam osuđen na smrt? Kako, koji je to sudac u svijetu ili gdje koji me osudio na smrt? To znači da netko zna da sam ja kriv. Znači, na meni je velika neka krivnja. I zbog te krivnje ja sam osuđen. I samo čekam čas kad će me likvidirati. Osjećaj da si kriv, a ti ne znaš do kraja gdje i zašto. Onda se počneš ispitivati, pa tko zna, radi toga i toga, toga i toga. Onda počneš sumnjati da li ti uopće oprošten tvoj grijeh. I tako patiš. Svi smo pod krivnjom. Svi doživljavamo da zbog svoje krivice smo osuđeni na smrt. I svi zato doživljavamo da nismo dobri. I da nismo dostojni života. I onda zbog toga da pače, mislimo da to Bog nas osuđuje. I onda bježimo od njega. Što dalje? Ako ne možemo drugačije, onda ćemo reći da on uopće ne postoji, pa ćemo pokušati nijekati ga. Ako ne možemo to, onda nećemo ići u crkvu ili ne znam kuda. Nećemo se moliti, nećemo misliti o njemu. Jer ne možemo trpjeti. Zašto je to dopustio? Da smo mi krivi i da smo osuđeni na smrt. Dok jednog dana ne spoznamo da nas Bog ne osuđuje, nego da nam prašta. I da Bog nas ne tjera u smrt, nego u život. On nas od smrti oslobađa. Ali naši vlastiti grijesi, ta situacija čovjeka u svijetu, jer smo istjerani iz raja, taj prvi Adam, taj stari Adam, on je u svakome od nas. I taj nas osuđuje. Osuđuje nas, dakle, grijeh, bilo kakav mali koji smo načinili u životu. Osuđuje nas također đavao. Ona stalno osuđuje i protiv nas govori. Osuđuje nas patnja ljudi i mislimo kao da smo mi krivi, što je to tako. Djeca koju roditelji nisu znali voljeti ili nisu imali vremena za njih, osjećaju da su ona kriva, jer da su bila dobra, roditelji bi sigurno bili na njihovoj strani, imali vremena za njih. Djeca osjećaju duboku krivnju ako su roditelji dali odmah brzo djecu u jaslice, pa onda u vrtić, pa onda
stalno u školi. Ako dakle misliš na to da smo svi osuđenici na smrt, da svi osjećamo krivnju i da nas to osuđuje zlo, onda ćeš biti na strani dobra. Onda ćeš znati opraštati ljudima i poštivati ih, znati ih razumjeti, jer oni nisu mogli ne griješiti. Ali onda ćeš ljude ljubiti i da će oni osjetiti da nisu osuđeni. Ako bar netko, ako bar ti rekneš ljudima koje susrećeš tu riječ, ti si divan, ti si dragocjen, poštujem te duboko. Vjeruj mi, on će osjetiti da nije kriv, da ga nitko ne može osuditi i da on ne mora umriti, da će preživjeti smrt, jer ti si ga privinuo u svoju ljubav. O kako je dobro ljubiti svakog čovjeka. Sjeti se osama koju često puta osjetiš i čežnja za društvom da ti netko dođe, neko te nazove ili da ti nekome odeš, je samo znak da nisi našao svoj projekt u tvome životu. Kad čovjek ima šta raditi, kad ima plan što treba naučiniti, kad ima neku dužnost da nešto napiše, da nešto napravi, da nešto snimi, da nešto učini i popravi, tada on nikad ne osjeća osamu. Tada čovjek osjeća da mora to učiniti i brzo odlazi, ima razloge otići. Osamljen i besmislen i jadan će se osjećati samo onda kad nema što raditi, kad nisi si ništa zadao, kad nisi sebe postavio kao projekt, kad nisi ništa planirao što bi ti mogao u svome životu ostvariti, kad ne vidiš u svome namještaju, u svojoj sobi i oko sebe, kad ne vidiš što se može popraviti i učiniti, kad nisi razmislio koga bi mogao večeras nazvati pa da mu pomogneš da se ne pati, a ti da se osjećaš da si napravio veliku stvar i da više nisi sam. Čim imaš nešto raditi, ti više nisi sam. A taj osjećaj osobito da više nisi sam je u tome što čim si ti nešto išao učiniti, napisati, napraviti, popraviti, ti tad osjećaš da si nešto načinio što prije nije postojalo. Ti postaješ stvaratelj. I to što si ti stvorio više se nikad ne može uništiti. To nikad ne može nestati. To ostaje zapisano jednostavno u stvarnosti ove zemlje, u tvojem vlastitom srcu i tvojoj memoriji. To ostaje tvoje bogatstvo. Ti si nešto načinio. Ma što god ti načiniš, da li samo pometeš sobu, da li samo pokupiš smeće, da li samo to da zatvoriš kapiju, da otključaš i zaključaš sobu, samo to da popraviš kreve, da si napraviš juhu, skuhaš čaj, da si naučio ovu ili onu lekciju, da si naučio neku stranu riječ, da si nešto dobro pročitao, napisao tri retka, nazvao i utješio nekoga, bilo šta. Čim si to napravio? Ti si, tako reći, izništavila, unio nešto što postoji. Ti si nešto stvorio. A sve ono što izništavila ulazi iz nepostojanja, postojanje, to je dobro. Ti si dakle unio u dobro. I time što si to dobro napravio, ti se osjećaš dobar. I time što si napravio dobro, što se osjećaš dobar, ti osjećaš kako tebe ni tvoji grijesi, ni grižnje savjesti, ni ljudi, ni niko više ne može optužiti. Ti si napravio toliko dobro. Čini se kao da su to sitne stvari koje radiš svaki dan, ali one su zapravo velike. Dosta je da ako ne možeš ništa drugo, da gledaš kroz svoj prozor i vidiš kako ljudi prolaze, i da svakog blagosloviš, da mu zaželiš dobro. Dosta je da nekome zaželiš dobar dan, dobro jutro, pozdraviš ga ujutro, u podne, na večer. I ti se već nešto napravio što čega nije bilo. Ti činiš dobro, stvaraš nešto što je dobro i vječno. I tada doživljavaš da ti više nisi sam. Ti si stvorio stvari, ti si ljude zapravo promaknuo da budu bolji, čestiti. Ti si nekako rodio njih i stvari i ljude i događaje. I sve ti zahvaljuje, sve je uz tebe. I ti osjećaš da bi imaš potrebu sjesti i reći, dobro je. Zato je najljepše da, onako kad predvečer osjetiš se umoran si od posla, pa sjedneš i kažeš, doista ide se odmarati. Osjećaš da si pun, da to okružuje sve ono što si stvorio.
da više nikad ne možeš biti sam i da te niko osuditi ne može. Evo kako je jednostavno izliječiti se od samoće, od osjećaja besmisla, straha, od osjećaja da te nitko ne treba, da su svi protiv tebe i da uzalud živiš. Kako je lagano sve to nadvladati. I kako u tebe ulazi neka punina. Ti osjećaš da si stvaratelj. Ti osjećaš da si kreativan. Ti doživljavaš da činiš dobro. Ti osjećaš da si stvaratelj kao sam Bog, stvoritelj. I tad komuniciraš s njime. Kad god činiš dobro, ti uništavaš zlo. Ti uništavaš svoje krivice i grijehe. Ti uništavaš sve što hoće razarati život. Ti smanjuješ zlo u svijetu. Ti smanjuješ zlo u ljudima. Ti pomažeš zločincima da postanu bolji. Ljudima oko tebe da postanu drugačiji. Jer kad činiš bilo šta dobro, ljudi će te pohvaliti, ljudi će vidjeti da si ti čestit, ljudi će morat priznati da ti nisi onako negativan kako su mislili o tebi. I ti u njihovim očima rasteš. I tada svako zaželi biti s tobom, jer s dobrim ljudima je uvijek dobro biti. Evo, želim ti da izađeš iz svoje osame, da ti budeš čovjek okružen ljudima, anđelima, stvoriteljem i stvarima oko sebe.